Hvala ti Isuse. Ja sam sebi napravio zabilješke iznad kojih sam zapisao predstavljanje Tereze, naša povijest. Dakle, ja hoću da svi znaju da mi imamo povijest. Ona je koljevka ekipice, kao i njezin vrli muž Frano. To bi bila 2009. ako se ja dobro sjećam, jel tako, kad si došlo u doticaj sa objavama čiste istine. I to u stvari također vezano za djecu. Kao netko tko radi sa djecom sa posebnim potrebama, kad si od svoje majke, koja je prva čula za nauk, čula za objave i pročitala nešto, koliko se ja sjećam, time ispravi, vezano za najteže slučajeve dječjih bolesti ili kako se to naziva. Tebe to zainteresiralo, je li tako bila? Znači, ti si kroz taj kanal ušla. Da. Prva stvar koju sam pročitala, koja je mene onako skroz me obuzela, je bilo da što god, znači da je cijeli moj život da je unutar božanske volje. Znači da nema toga što ja mogu napraviti, da Bog to već nije isplanirao i da nije, da on nema način na koji to može upraviti da to bude dobro. I onda je to meni dalo tu jednu slobodu da i onda djeca s teškoćama i njihove obitelji su također dio toga plana. Znači, ima tu neki božanski plan, je li tako? Ne tako. Nužno da oni znaju, tako. Ali ipak on ima plan, dobro? Tako. Evo, to bi bilo što je nju prvo zainteresiralo. Hvala ti Isuse. Ja moram reći da je Tereza majka, ili oni su roditelji troje djece, oni su se svi rodili u misiji, to mi se čini dosta bitno. Mi smo zajedno držali seminar na temu preodganju Božju djecu 2016. prema knjižici broj 69, koju ćemo koristiti ovdje u ovim našim, ajmo reći, obiteljskim nastupima na grupi Bračno zajedništvo. Time ona je dovoljno dugo kao roditelj i kao netko tko radi sa djecom izložen ovom nauku i prema tome govori iz iskustva, ne samo iz doktrine broj 1. Ja sam tu zapisao, to mi se čini bitno, za početak objasniti ljudima, budući da je ovo nauk koji je nesvakidašnji, nitko ne zna što mi znamo, inače o životu, a time i o djeci, svrsi zemaljskog života. Za početak objasniti ili naglasiti kako smo i mi ovdje na grupi, dakle evo uključujući nju i evo sad sam i ja roditelj, ona je veći roditelj od mene, ima troje djece iza sebe, svi su odgajani u vjeri, pod svjetlom ovim čiste istine. Za početak objasniti kako smo i mi ovdje na grupi također roditelji, te da i mi želimo za svoju djecu najbolje, dakle to se mora naglasiti. Ja sam također zapisao sebi, da naglasim vama, ja sam svjestan da su roditelji, ljudi, više manje, jako osjetljivi na svoju djecu. Sjećam se kako je Kenneth Hagin rekao, ako vi hoćete dobiti pažnju svih u crkvi, tišinu, spomenite novac ili djecu. Znači, taknite im se u novčanik ili u djecu, dakle, svi zašute, svi su u stavu odbrane, odjedan put su sva čula otvorena, jer tu im je naravno najslabija točka. Stoga bi ja htio reći svim takvim ljudima koji su roditelji, koji slušaju, da smo i mi roditelji. Ona je više roditelj od mene, 3:1 me vodi i to je i ovaj jedan daleko više uznapredovao od našeg djeteta, jednogodišnjeg. I da je i nama stalo. I da i mi želimo najbolje i da iz te perspektive želimo podijeliti s ljudima ono što mi vidimo ili znamo da oni ne znaju ili ne znaju dovoljno dobro. Svatko to može prihvatiti, može odbaciti, može postaviti pitanje, može se suprotstaviti, sve to u redu, ali bih htio naglasiti da i mi želimo najbolje, jel bi se ti složila s time? Da. Ja sam o tome baš dosta razmišljala. Meni je bilo važno da ja, znači ja se ne mogu se izdvojiti od toga da su djeca moja struka i ne mogu se izdvojiti od svog znanja kojeg sam ja godinama skupljala
I to su neke temeljne istine koje sam ja kroz različite knjige predavanja primila i sve u meni želi da se to spoji. Znači da ja odbacim ono što nije ispravno i da ovo što je dobro da da snagu ovome. I ja sam stvarno ovo prepoznala kao nešto najbolje. Mislim, samim time što sam tu pokazujem da ja osjećam da je ovo najbolje, inače bi tražila odgovore na nekome drugome mjestu. Meni se čini da kako sam ja razmišljala, znači ovo može nekome roditelju koji je neupućen, može mu djelovati oštro, znači jedna nova perspektiva za koju nije čuo, i kad ćemo govoriti kasnije o tome da djeca dolaze, ona sa nečim dolaze na svijet, ona dolaze sa jednim načinom ponašanja koji će se kasnije ispoljiti na taj način, i meni je bilo važno da ja sebi onako objasnim ono, zašto ja ovo želim zastupati. Znači, to nije, kad ćemo govoriti o tim ponašanjima koje izbijaju kod djece, to nije da ja dam opravdanje roditeljima da oni budu loši prema svojoj djeci. To je zato da se pomogne roditeljima, da se pojača ta jedna odgovornost, da njima bude lakše, da razumiju proces koji se događa i da bi onda tome mogli bolje pristupiti. Da razumiju proces kako bi mogli biti ljubavni, kako bi imali više snage, kako ne bi stalno se sudarjali s nečim što ne razumiju. Jer meni jako puno pomaže kad ja razumijem neke stvari i onda mogu biti u odmaku, ne reagiram iz onog prvog, nego stanem, razmislim, aha, sad se događa ovo i ovo, to od mene očekuje ili da narastem, ili da djetetu bolje objasnim nešto. Možda nešto propuštam. Odlično. Dakle, od 2009. do 2016. Od 2009. kad si prvi put došla u dodir sa znanjem koje nadilazi sve što svijet zna i školstvo, čega si dio, dakle kao radnik sa djecom, sa posebnim mm-hmm. potrebama i roditeljima, koliko mm-hmm. sam razumio, naglasak na roditelje. Od 2009. do 2016. kad smo držali zajedno seminar, i od 2016. na ovamo do 2021. ti i dalje stojiš kao netko tko ima djecu, tko želi najbolje, mm-hmm. koji svaka majka, kao netko koji je ipak više upućen od prosječne majke, jer ti je to struka i stalo ti je. Mm-hmm. Onda si ovdje izložena nauku, to te potiče na razna pitanja, na propitkivanja, na dublja istraživanja onoga što se događa oko tebe, i dalje stojiš iza toga da ti ovdje, mi, imamo nešto za ponuditi roditeljima što bi moglo pomoći u njihovom roditeljstvu, a i dalje smo svi zajedno na istoj strani, želimo za djecu najbolje, ili tako? Ili bi... Da, rekla bi da čak više neko ikad stoji iza ovoga, i naglasila bi to da sam ja kroz to vrijeme, kako se ovdje usporedo događa rad na sebi, kako se ja puno bolje u primjeni. Ja bi možda sad kad gledam unatrag nekakve situacije, ja vidim da je to bio odraz moje nezrelosti. Tako, iz te perspektive onda mi se činilo možda ili da je to preoštro, ali ja vidim kako sam ja sad narasla, kako se ja dorasla tome zadatku, da je to ispravno, i onda stojim iza toga. Dobro, jesmo dovoljno blago krenuli? Jesmo. Dobro. Mi nismo istog karaktera i nemamo isti nastup, i to je samo po sebi čudesno. Mi smo u stvari kao čokolada s lješnjacima. Ja bih bio lješnjak. Dobro, dakle, nije ovo sve u prvoj stavci. Za početak objasnit kako smo i mi ovdje na grupi također roditelji, uključujući i nas dvoje koji nastupamo javno, te da i mi želimo za svoju djecu najbolje. No, to nije ni kraj rečenice. No, pitanje se postavlja što je najbolje. Svaki roditelj za svoje dijete želi najbolje. Osim izuzetaka, to su ljudi koji su opsjednuti. Oni su pod utjecajem demona. Oni znaju svoju djecu silovat, znaju ih prodat. Ne govorimo takvim ljudima. Vama mora biti jasno da ja znam što se događa u svijetu. Kad kažem svaki roditelj, mislim na normalne roditelje. Jel tako? Dakle, svaki roditelj, ja sam toga svjestan, i važno je naglasiti da ja želim roditeljima doći u susret, želi svoje djeci najbolje. Dvije stvari su ovdje važne za istaknuti da bi se o njima razmislilo.
što je uistinu najbolje. I nadalje, roditelj daje ono što on smatra da je najbolje. To je rijetko jedno te isto. No ako roditelj ne zna bolje, on to zastupa kao najbolje i brani se kad mu se nešto drugo ponudi. Stoga je uistinu važno kako mu se ponudi. Jer istina oslobađa i ima moć promijeniti čovjekovo razmišljanje tamo gdje on krivo razmišlja iz ovog ili onog razloga, i to je naš zadatak unutar misije ili tijela misije čiste istine. Istina oslobađa. Istina je svjetlo koje raspršuje tamo. Istina oslobađa. Dakle, svi ti pravci, ja bih rekao moderni i stari pravci, nude u stvari neko znanje. Znanje je ono što bi trebala biti istina. Istinito znanje. Ljudi pretpostavljaju da imaju istinito znanje, no to su naravno pretpostavke. Ne mogu svi biti u istine, ima mnogo različitih pravaca. Stoga se nameće pitanje, dobro, svi roditelji žele svoje djeci najbolje, ali što je uistinu najbolje? Ili bi se složila? Mm-hmm. Dobro. Kao stavka broj 2, ja sam ovo istakao da je nama riječ Božja temelj odgoja ili ti ga preodgajanja djeteta u Božje dijete. I to uključuje i božanske objave čiste istine ili objave čiste istine koje mi smatramo Božjom riječi, i da mi to stavljamo nasuprot ljudskom razmišljanju koje je vrlo često udaljeno ili protivno božanskoj riječi. Ja sam jutros dobio da to istaknem, to je Izaja 55 stihovi 8 i 9. Kaže, moje misli, kaže Bog i Otac, nisu vaše misli. Moji puti nisu vaši puti. Jer kao što je nebo visoko iznad zemlje, tako su moje misli iznad vaših misli i moji puti iznad vaših puta. Ovo je jako važno za razlučiti. Dakle, ja ću to isticati, ja sam to sebe zapisao da istaknem. Zašto? Ja bih rekao da je smiješno i apsurdno kad neki čovjek, koliko god on za sebe smatrao da je mudar ili učen, koliko god da ima diploma na zidu, kad on za sebe smatra da je pametniji od Boga. To je smiješno, apsurdno i tužno, a sve prisutno. Ajmo iz početka. Temelj našeg izlaganja prema zajedničkom cilju, mi našoj djeci želimo najbolje, a sa važnim pitanjem što je najbolje u odnosu na osnovni kontrast koji postoji, a to je božanski i ateistički pristup. Smiješno je, apsurdno i tužno da mi to najprije moramo uopće uzimati u obzir. Smiješno je, apsurdno i tužno da neki čovjek smatra da zna bolje od svog stvoritelja i da zanemaruje što nam je objavljeno u božanskoj riječi od strane Oca koji ljubi svu svoju djecu i želi nam uistinu najbolje. Odgovor na pitanje što je najbolje. Najbolje je ono što Bog i Otac smatra da je najbolje. To je najbolje. I koliko se mi kao ljudi tome približimo, toliko možemo svojoj djeci dati najbolje. Naše najbolje je relativno apsolutu božanskog najboljeg, time koliko smo se mi svi tome približili u razumijevanju i djelovanju. Smiješno je, apsurdno i tužno
da i jedan čovjek, a pogotovo oni koji se nazivaju vjernicima, misli ili se ponaša tako kao da zna bolje od svog stvoritelja. Ja sam zabilježio sebi, imate krasan, naravno, razgovor na temu u knjizi o Jobu. Znate da je Jobu išlo dobro, to je inače najstarija knjiga u Bibliji, da je Jobu išlo jako dobro, onda su ga snašle nevolje, onda su mu troje prijatelja došli pomoć, koji su mu u stvari odmogli. Job je na kraju završio razočaran u stvoritelja i onda mu je sam gospodar progovorio. I ja vidim da je to ista situacija koju mi imamo u svijetu, gdje ljudi, nesvjesni božanskog uređenja, oslonjeni na sebe, čim stvari ne idu kako oni misle da bi trebali ići, uzdižu se iznad stvoritelja i idu po svome. I onda je on progovorio Jobu, i ovo ja imam za reći svim roditeljima, svim, nama, vama, svima. Job 38, stihovi 1 i 2, govorimo o tome što je najbolje. I tome da svaki roditelj želi svoje djeci najbolje, ali da većina ne znaju što je najbolje. I vrlo često ne mare za ono koji nam je objavio to što je najbolje, koji ima više ljubavi i više mudrosti nego mi svi zajedno. Dakle, na to gospodar ili Jahve gospodar Bog odgovori Jobu iz oluje i reče: tko je taj koji riječima bezumnim zamračuje božansku promisao? Da bi bolje razumjeli što je rečeno, ovo se odnosi na svakog roditelja koji odlaže Sveto pismo i božanske objave o roditeljstvu u stranu i traži neke svjetovne tehnike i metode sa stavom da je ovo zastarjelo, da je ovo neprikladno, da je to agresivno i tome slično. Smiješno, tužno, apsurdno je da čovjek misli, prah koji je, i u prah će se vratiti, da zna bolje i razumije bolje i da je mudriji od svog stvoritelja. I da on misli da mu je stalo više do duše koja mu je povjerena za vrijeme zemaljskog života u tijelu, nego onome koji je otac te duše. Ja vam moram reći, evo, nastojat ću se jako ne nasmijat, ja smatram te ljude bezumnima po psalmu 14.1 i psalmu 53.1. Bezumnik reče: nije me briga za ono što piše u Svetom pismu. To isto ko da kaže nema Boga. Bezumnik kaže: nije me briga vezano za roditeljstvo, za ono što piše u Svetom pismu. To je službeni stav svakog vjernika. Samo nevjernicima to izgleda preoštro, je li tako? Dakle, da razumijemo što je rečeno u Jobu 38, drugi stih: tko je taj koji zamračuje moje planove ili božanske planove sa riječima bez prave spoznaje? To je New International Version. To su svi roditelji koji žele svoje djeci dobro, a zanemaruju božansku objavu. Oni, dakle, zamračuju Božji plan sa svojim riječima, tehnikama, nastojanjem, bez pravog znanja. Onda imamo New Living Translation. Tko je taj koji propitkuje moju mudrost sa svojim riječima koje su, sa svojim neznalačkim riječima? Tko je taj koji propitkuje moju mudrost? Tko je taj koji se usudi tražiti vodstvo, dakle strukturu odgajanja svog djeteta negdje drugdje nego u Svetom pismu? Tko je taj? Ja hoću da vi znate, ja ću ovo stalno ponavljati, jer vidim da su se izgubili, znate, osnovni međuodnos. Vi morate znati na čemu mi stojimo. To što ti to ne razumiješ, što ti se ne sviđa, to ne mijenja ništa na tome da je u tome najveća ljubav i da je to savršena mudrost. To je njegovo dijete, nisi ga ti stvorio. Ono se u majčinoj utrobi obuklo u haljinu da živi u ovom svijetu. Tko je taj koji propitkuje moju mudrost? Proširena kaže: moj autoritet i mudrost.
sa svojim neupoučenim ili neznalačkim riječima, onda imamo Bibliju na pučkom aramejskom. Tko je taj koji smišlja doktrinu sa riječima bez pravog znanja? Ja to mislim o svoj svjetovnoj mudrosti, primijenjena ona bila na roditeljstvo ili na bilo što drugo. Evo, jel bi se složila sa mnom? Hvala te Isus. Jeste sa mnom? I onda nakon što je on Joba pozvao da pogleda stvaranje, pazi kako on kaže, pazi tko govori ljudskom biću koje se oholi da zna bolje od stvoritelja. Kaže 38. poglavlje Joba, opaši sad bokove svoje, samo dio, pročitajte 38. 39. 40. i 41. poglavlje. On stavlja čovjeka pred stvaranje i kaže, tko si ti? Gdje si ti bio kad sam ja stvarao? Jel ti išta znaš? Tko si ti? Ti se usuđuješ meni proturječiti. Ti ćeš meni reći što je bolje u odnosu na djecu. Gdje si bio kad zemlju utemeljih? Kazuj ako razbora imaš. Tko je odredio mjere njezine, znaš li? Ili tko je nad njom uže razapeo? O što su pričvršćena podnožnja njezina? Ili tko joj je postavio ugaoni kamen? I onda ide 38. 39. 40. 41. poglavlje. Niko i ništa. Ti ćeš meni reći što je bolje. Ja bi dodao, pogledaj što si učinio sa svijetom kojeg sam stvorio da bude raj za tebe, ali sam ti dao slobodnu volju koju si zloupotrebio. Dakle, ovo je jako važno da razumijete. Nećemo dalje. Job u 42. poglavlju spoznaje i onda tri stiha o tome govore. A Job ovako odgovori Jahvi gospodaru, ili gospodaru Bogu, Jehovi Bogu, kako hoćete. Ja znadem, moć je tvoja bezgranična, što god naumiš to izvest možeš. Tko je taj koji riječima bezumnim zamračuje božanski promisao? Pazi, govorak stoga, ali ne razumijeh, o čudesima meni neshvatljivi. Taj stav moraš zauzet kad staneš pred svemogućeg Boga u odnosu na cijelo njegovo stvaranje, a to znači i za roditeljstvo. Isti princip. Jeste sa mnom? Volimo te Isus. Evo, ja sam vam to htio istaknut jer obično ljudi nemaju percepciju osnovnog ili temeljnog odnosa u stvaranju. Stoga ja u stvari razumijem da takvi ljudi ne mogu puno izvući iz ovih razgovora ili naučavanja, jer oni ne priznaju božanski autoritet. Ovo nije evangelizacija. Ali oni koji su dobre volje, ja bih rekao slabi vjernici, koji su pod utjecajem svijeta, koji su i sami zbunjeni, ne nevjernici, ateisti, protivnici, mrzitelji Boga, koji ne priznaju riječ Božju, koji su u sebi najpametniji, ne, oni iz ovog nikakve koristi neće imati. Ja ću ih iskoristiti da naglasim ono što je dobro, pokazujući što je jako loše. Ovo je za one koji priznaju Božju riječ, koji su svjesni svog neznanja i nedovoljnosti, odgovornosti i težine roditeljstva, pogotovo u zadnje vrijeme, jer su pritisci veliki sa svih strana na roditelji i na djecu, što svi znamo. Stoga ovo jako važno imati cijelo vrijeme na umu, da je riječ Božja temelj našeg naučavanja i otud našeg života ili tega razumijevanja roditeljstva, riječ Božja. Prema onome što je nama objavljeno i ovdje na stranici Bračna ljubav, koju ovim putem i promoviramo ili promičemo, ostala nam još sekcija preodgajanja u Božju djecu. Mi znamo da je svrha broj 5 za bračni odnos zajednički rad u vinogradu Gospodnjem. I da je taj rad
podijeljen na dva dijela, rad u kući sa djetetom, jer to je polje koje treba kultivirati, stablo koje treba ispraviti da donese pravi rod, i zajednički rad umnoženom snagom na van prema ljudima koji su još u svijetu nespašeni i naravno u crkvi. Da nastavim. Dobro. Stavka broj 3. Objasniti razliku između vjeronauka kako se uči u školama i zašto se pretpostavlja da je vjerski odgoj i čiste istine, to jest velike slike. Ono što mi naučavamo je život. To nije neka teorija. To nisu slikovnice. To je živo i stvarno. Pravo kršćanstvo je život. Ovo nije vjeronauk kako se u školi naučava, nakon čega djeca i onako ništa ne znaju i prikupili su nepotrebna znanja. Ovo je život. Njihova djeca znaju da kad bracu ili seku ili mamu ili tatu boli, da postoji Isus koji će, ako se pomole i polože ruke, mala djeca, njih iscijele. To je život. Jeste li razumjeli? Oni znaju da se treba pomoliti u zahvalnosti za vrijeme ručka, jer možda drugi dan neće biti hrane na stolu, kao što je situacija u velikom dijelu našeg svijeta. Nije li tako? To je život. To je jako važno. Život je najozbiljnija stvar koja nam se događa, jer ga možemo izgubiti, što se od milja naziva smrt. To nije ugodno stanje. Dakle, ovo nije vjeronauk kao što se naučava u školi, pa je izborni predmet. Ovo napraviš ispravno ili ozbiljno štetuješ. I to naši roditelji, a i vjerujem i velika većina roditelja u svijetu znaju, jer greške u roditeljstvu su često nepopravljive. U najboljoj namjeri roditelji koji ne znaju, čak i koji znaju, a nisu savršeni, rade ozbiljne pogreške koje su skoro nepopravljive ili treba jako puno vremena uložiti, truda, da bi se to popravilo. Nije li tako? Stoga je, kako i kaže objava koju ću dotaknuti danas iz našeg udžbenika, to je knjižica broj 69, Preodgajanje u Božju djecu, objava je naziva Odgovornost i roditelja i djece. Odgovornost i jednih i drugih, jer oni se bore za istu stvar. To je objava 7.1.4.9. To mi se čini jako važno za razumjeti. Roditelji imaju odgovornost biti najbolji što mogu biti, da bi djeca imala primjer, jer u ranoj dobi oni prije svega uče gledajući. To je broj jedan. Stoga sam ja baš primio za ova naša izlaganja to da, iako je cilj našeg nastojanja, kako se i knjižica zove i ta sekcija na stranici Bračna ljubav, a to je Preodgajanje u Božje dijete, to nam je cilj, Božje dijete, roditelji mogu dati samo ono što imaju. I ako roditelji nisu Božja djeca, bez obzira ako oni govore teoriju, dijete vidi i čuje samo srcem ono što oni pokazuju i to imitira. Stoga je velika odgovornost na roditeljima da budu najbolji što mogu biti, naravno do djece i u roditeljstvu, tako da djeca prije svega imaju živi primjer u onoj fazi dok još ne mogu primiti pravo znanje. Time poduku izvan, oni gledaju i imitiraju, nije li tako? I to ih formira. I logično, ako roditelji nisu djeca Božja ili ako oni ne odražavaju pravu kvalitetu kršćanstva, što god oni djeci govorile, djeca će imitirati to što vide. Nije li tako? Imaš neko iskustvo na temu? Komentar? Zapravo mi je bilo oslobađajuće kad si rekao da roditelj može odgojiti Božje dijete u onoj mjeri u kojoj je on Božje dijete. Jer recimo kad sam ja došla na ovo svjetlo i kad sad
kad si upoznat s tim naukom, ti u malome djetetu vidiš to sve što izlazi van i baš je potrebno jedno umijeće da ne reagiraš na svaku, na svaki taj krivi potez, nego da biraš bitke koje ćeš imati sa djetetom i ti rasteš s vremenom kako bi znao odgovoriti na to, na te potrebe. Jer tebi se odjednom čini, evo, trebam reagirati na ovo i na ovo i na ovo i imaš potrebu sve to, na sve upozoriti i sve odmah ispraviti i onda u prvoj sljedećoj situaciji dijete vidi da kao ne smiješ vikat na brata, moraš probaj se pomoliti prije i u sljedećoj situaciji vidi mene kad mi je bilo onako previše, da sam ja jednostavno zavikala. Nisam vikala 5 minuta, ali sam zavikala. Jednu rečenicu sam rekla onako glasno. I on dođe do mene i kaže, pa sad kad su oni stariji, kad već oni promišljaju o tome, pa ne bi bilo možda pametnije da si malo samo stala, pomolila se, pa onda reagirala. Tako Amen. Da, i onda postaneš osjetljiv na te situacije, paziš da se one ne događaju, ali opet ne, možeš paziti onoliko koliko si uzrasta i onda se opet odgovornost vraća na mene samu da rastem u tome i da zapravo to što ja govorim bude primjerno. Da zapravo to što govorim da ima pokriće. Da, amen. Dakle, to bi sigurno trebalo imati na pameti, jer uvjeren sam, a to radi kod starih, nikakva količina riječi ne može nadomjestiti pravi primjer. I s druge strane, čak i ako čovjek govori puno toga ispravno, a ljudi ne vide pravi primjer, oni ne uzimaju ozbiljno to što je rekao. Tako da isto važi i za roditeljstvo i roditelji bi to trebali imati na umu. A budući da jako mali broj roditelja uistinu uzrastao i da imaju primjerni brak, pravu vezu, pravi spoj, onda naravno to sve skupa otežava i roditeljstvo, zato što djeca jednostavno upijaju njihov način života, ponašanje, jednostavno vide. Evo, mi gledamo, dakle, našu bebu, ona je godinu dana, sad i mjesec, i ona je vidjela, ili vidi, naravno, mora vidjeti po doma, iako tog nema puno, dakle tog stvarno nema puno, da mi pričamo na telefon, to jest na mobitel. Dakle, ona jednostavno stavi ili sama ruku ovako, ili uzme mobitel, ona odmah zna što s mobitelom napraviti, dok stoji negdje, ili uzme nešto drugo i odmah stavi ovako. I ona sad već priča. I to je, naravno, simpatično, ali i znakovito. Dakle, to u vrlo ranoj dobi. Ona jednostavno vidi i usvaja. E sad, ja sam uvjeren da to nije samo na van, da to je iznutra. I nešto kasnije, kad budemo govorili o prvom zadatku roditelja, koji je, možemo reći, aktivan prema djetetu, a to je buđenje božanske iskre ljubavi, to je aktivno nastojanje. Ono što ja znam, naravno, i što ljudima izmiče ili nisu, naravno, svjesni toga, jer ni sami nemaju uvidi, nemaju tu snagu, jest da je, ja bih rekao, tu, što se tiče utjecaja na božansku iskru ljubavi koja je položena u dijete kao i u svaku dušu, koja se treba probuditi što ranije rasplamsa da bi balansirala one loše karakteristike i olakšala djetetu da se nosi s njima, da prije uzraste, da čvršće stoji, da je jedinstvo roditelja, svrha bračne ljubavi, na svijetu čiste istine, peti dio, B, da je jedinstvo roditelja i umnožena snaga jako važan čimbenik, nje skoro nikad nema, zbog nejedinstva ljudi i onda se snaga gubi. Dakle, jedinstvo roditelja zbog umnožene snage koja zrači prema djetetu, ono što aktivira božansku iskru ljubavi, jer to je podudaran element i aktivira na način da se ona prije rasplamsa i probudi i time samom djetetu olakša reagirati na vanjske okolnosti i naravno na unutarnje svoje instinkte, na način da se može oduprijeti i to dijete se bolje, brže i kvalitetnije razvija. Ali to ću kasnije spomenuti. Ovo je naravno potpuno strano ljudima u crkvama koji nemaju duha i koji nemaju pravog znanja. Naravno, oni znaju za molitvu, ali to nisu molitve koje,
koje proizvode taj rezultat, dok bi taj rezultat ili taj način trebao biti važan čimbenik u odgajanju, preodgajanju djeteta, jer se vrši snažan utjecaj na ono što u djetetu najbolje, a to je božanska iskra. Pa onda evo taj dio isto treba imati na pameti. Dobro, evo. Ja sam kao četvrtu stavku zapisao nešto što mi se čini važno za ovaj naš prvi nastup. Dakle, objasniti naziv ove sekcije na stranici Bračna ljubav i što mi ovim preodgajanjem želimo izbjeći. Dakle, zanimljiv je termin ili naziv preodgajanje u Božju djecu. Tako se zove knjižica, tako se evo zove i seminar, tako se zove i sekcija na stranici Bračna ljubav, tako se zovu i ovi naši nastupi. Naziv je za stati razmisliti. Dakle, preodgajanje u Božju djecu. Mi kao cilj tog preodgajanja, što je glagolska radnja ili nastojanje, imamo Božju djecu. Božje dijete je ujedno i slika Božje i to je ujedno i cilj našeg zemaljskog života. Postati Božje dijete. Usavršit se da u svemu budeš jednak svom ocu, Bogu. To je u punini te riječi što se od nas traži. Usavršit se da u svemu postaneš jednak svom ocu. Time njegova slika i prilika, Božje dijete. Dakle, imamo za cilj Božje dijete, najviše savršenstvo. Imamo roditelje koji imaju važan zadatak preodgajanja, ne samo odgajanja, preodgajanja. E sad to pretpostavlja nešto o onome koji je prisutan, ali nije direktno nazvan. Preodgajanje u Božju djecu. Dakle, nekoga preodgajanjem, ali on nije direktno nazvan. To nije slučajno, zato što bi sam naziv dosta agresivno napao na ideju koju roditelji imaju o svojoj djeci. No, to pretpostavlja da je ono ili onaj kog preodgajamo daleko ili ti ga još nije Božje dijete. I tu je vrlo važno pitanje koje, naravno, evo ja sam rekao da ona malo istraži da postavi koje pitanje roditeljima, što roditelji misle o svojoj djeci, jer moje iskustvo da jedan broj roditelja s kojima sam se ja kroz život susretao misle da su njihova djeca anđeli, a pri tome ne mislim da misle da su anđeli, to se tako kaže, nego misle da su nevine. To znači, to nije istina, naravno, što više, to je štetna neistina. Jer to paralizira roditelje baš vezano za njihov glavni zadatak, a to je preodgajanje toga što nije anđeo u anđela ili pravo istinsko dijete Božje. Dakle, sam naziv puno govori. Cilj je da to dijete, kao i mi, postane dijete Božje. Ono to nije, što više, ono je jako udaljeno od toga kao palo biće. Kao palo biće. To znači da ono u sebi ima jako puno onog što je Bogu protivno. Što se ne vidi, naravno, kad se dijete tek rodi jedno vrijeme, ali počinje postepeno i sve više izbijat van. Što se razumski može i jako lako primijetiti, budući da je puno toga kod roditelja u odnosu na dijete ne. To znači da dijete vrlo često želi napraviti ono što roditelji ne smatraju ispravnim, je li tako? Ok, to je isto znakovito. Dakle, preodgajanje je radnja koja je pripadna roditeljima. Onaj koji se preodgaja je njihovo dijete kojemu žele sve najbolje, koje još nije Božje dijete ili je jako daleko od toga, zbog toga što je palo biće, što u najromantičnijem izrazu i najmekšem znači da u sebi, u svojoj prirodi ima jako puno Bogu ili božanskoj savršenoj ljubavi, božanskim karakteristikama protivnih elemenata.
E sad, ono što mi donosimo roditeljima, da se vratimo na početak, jest znanje o tome tko je u stvari to dijete koje je došlo u njihovu obitelj. Jer ono je također sastavljeno kao i odrasli čovjek od duha, duše i tijela. To je jedna kompleksna tvorevina, razumijevanje koje nam može pomoći da uspješno obavimo naš zadatak, a to je da ga preodgojimo ili mu pomognemo da se preodgoji u Božje dijete, što je ujedno i konačni cilj našeg i njegovog života. Dakle, spoznaja o tome tko je ili što je uistinu to dijete je istina koju mi nudimo roditeljima, koja oslobađa. Jer roditelji u svijetu to ne znaju, čak i ako su oni vjernici, što uvjetuje njihov odnos ili ponašanje prema djetetu, koje može uzrokovati da se dijete razvije krivo ili pogrešno, da se ono što je u njemu Bogu protivno osnaži umjesto oslabi, i na taj način naprave nepopravljive greške zbog kojih će trpiti dijete u svijetu, a i bit će na sramotu roditelja. Evo, to mi nudimo, dakle, tako je jako važno. Mi znamo ono što svijet ne zna o tom djetetu. Tko je ili što je uistinu to dijete? S time na pameti mi se odnosimo prema njemu kako nam je božanski određeno, da bi mu pomogli da postigne cilj kojeg je sam Bog odredio, a to je da se nakon zemaljskog života vrati svom nebeskom roditelju potpuno usavršen kao istinsko dijete Božje ili slika Božja. Roditelji u tom pogledu imaju veliku odgovornost, ali i sama djeca, što ćemo mi spomenuti, ali za sad ćemo staviti težište na same roditelje. Da, meni je to bilo jako pomoćno, jedna druga perspektiva, onoj koju sam ja imala na početku, a to je da su zapravo odrasli i iskvarena djeca. Znači da se djeca dolaze tu kao nevina, neiskvarena, i onda se, da li zbog društva u kojemu odrastaju ili zbog krivih poteza roditelja, oni pokvare i s vremenom postanu, recimo, sebični, ne znam, oholi, tašti, evo. Recimo, ne mogu ostvariti dobar brak, nemaju osjećaja za druge. Znači, kao da je to nešto što se, kao da su došli su sa svim najboljim potencijalom da uspiju, i onda po putu su ih roditelji pokvarili, što ne isključujem. Roditelji zbog svoje pale prirode stvarno rade greške, ovo što si ti spomenuo. No meni je ovo znanje pomoglo da ja iz početka krenem reagirati na vrijeme. Prepoznam te slabosti i pomognem odmah iz početka da se nadvlada, i da te jake strane, te stvari koje su dobre, tu božansku iskru, da ju pomognem, Franu i ja, da ju zajedno potpirimo kod djetetu. Znači, meni je to znanje dalo odmah na početku smjer kretanja. Gdje ja želim to dijete dovesti. Jasno. Ajmo kroz znanje, ili ti ga istinu pod navodnicima, u jednom, možemo reći, svjetovnom pristupu ili pravcu, čitam u toj filozofiji odgajanja ovako. Mala djeca, a odnosi se, riječ se odnosi na stariju bebu, znači malo dijete, to je otprilike godinu i nešto, kaže, oni su briljantni, oni nisu loši. Nijedno dijete nije urođeno ili iznutra loše. Dakle, mi ulazimo sa čistom istinom, sa božanskom objavom, direktno u sukob sa takvim pristupom. Dijete kao ljudsko biće, kao i odrasli čovjek, u sebi je trojstvo. Prva Solunjanima 5.23, kompleks duha, duše i tijela. Kao takvo, ono je u sebi, kao duhovno biće, ono što se naziva duša,
koja sama u sebi nije život jer bi bila stvoritelj, izvor života, već ima u sebi božanski dah ili iskru božanskog života, to je čisto božanski element po kojem živi. I u tijelu je na zemlji u svrhu spomenutog povratka nazad k ocu ili ispita zemaljskog života. Točka. E sad, to što je unutarnje biće ili stvarno ja ljudskog bića, djeteta ili odraslog čovjeka, nije stvoreno, kako mnogi misle, u trenutku začeća ili utrobi majke, nego dolazi od negdje i već ima nešto svoje od ranije. A to odakle dolazi je duhovni svijet i stvarnost, gdje je u većini slučajeva ono, to što se utjelovljuje kao duša, bilo savršeni anđel, božansko biće, koje je otpalo vlastitom krivnjom kad je Lucifer otpao, pri čemu se priroda tog bića od savršenstva i Bogu naličnosti promijenila u nesavršenstvo i Bogu protivno, sotonsko od milja, sotona znači protivnik, i ono dolazi na zemlju u svrhu promjene. To je jedini razlog za zemaljski život za skoro svako ljudsko biće, osim rijetki koji ne dolaze kao pala, nego ne pali da bi pomogli palima, ali oni su rijetki pa ih stavljamo u stranu. Stoga su skoro svi takva pala bića. Time je njihova priroda, ono što oni jesu, oni nisu tijelo, ono što oni jesu, Bogu protivna. I stoga je pogrešno reći da su mala djeca briljantna i da nisu loša, i da ni jedno dijete iznutra ili urođeno nije loše. To je pogrešno reći. Pogrešno je reći da ponašanje nije loše. O tome ćemo posebice govoriti kad budemo prema božanskim uputama ukazivali da dijete u stadiju samosvjesnosti mora biti podučeno pojmovima dobra i zla. Stoga postoji dobro i zlo. Nije sve u redu. Ko što se ovdje nastoji pokazati, sve je u redu. Ne, nije sve u redu. Ovo govorim da bi ukazao što mi nudimo. Mi nudimo istinu koja oslobađa. Naravno, mi je ne namećemo, mi je nudimo. Ta istina se sukobljava materialističkom prirodnom shvaćanju roditeljstva, možemo reći životinskom, i suprotstavlja se onome što je uvriježeno u crkva, budući da oni, nitko tamo ne zna da duša nije tad stvorena, nego da dolazi od negdje. Oni do duše poznaju ono što se naziva pad i razumiju da u duši ima elemenata pada, ali naravno zbog svakakvih doktrina oni imaju svoje fantastične ideje oko toga. Jedna od njih je naravno da se škropljenjem vodom taj pad rješava, što nije istina, naravno. Dakle, što mi nudimo? Mi u stvari nudimo, ovdje ćemo i završiti za danas, nećemo se previše širiti, ali ovo mi se čini bitno. I to se krije u nazivu preodgajanje u Božju djecu. Mi, taj ili to što preodgajamo se ne vidi u naslovu, ali se mi odnosimo prema njemu, on je glavni lik. Naš zadatak je njega koji se ne spominje u nazivu, koji je palo biće, preodgojit nazad u Božje dijete, što je cilj njegovog života. Pri čemu se podrazumijeva da on nije Božje dijete. Ako nije Božje dijete, ja to smijem reći, li? Mislim, mi smo ipak vjernici, jel tako? Evo, ono što mi želimo izbjeći, šalim se, ja ovo malo njoj samo cirkulaciju želim popraviti. Ja sam i na to spreman. Evo, objasniti naziv ove sekcije na stranici Bračna ljubav i što mi ovim preodgajanjem želimo izbjeći. Pa evo, iz Efeža na drugo poglavlje, stihovi 1-3. I vi bijaste mrtvi zbog prijestupa i grijeha. Ovo želimo izbjeći.
Ovo se može izbjeći pravim odgojem. U ovo spontano ulazi čovjek sa svjetovnim, prirodnim, materialističkim i lošim religioznim odgojem. Tradicionalnim, religioznim. On spontano ulazi u ovo jer nema sredstva s kojim može promijeniti ono u njemu što se jednostavno razvije ovaj problem. Sa čime dolazi, a roditelji toga nisu svjesni, i budući da nisu svjesni u najboljoj namjeri, ali u neznanju, oni to ne znaju spriječiti, ne mogu spriječiti. Dakle, i vi bijaste mrtvi zbog prijestupa i grijeha u kojima ste nekoć živjeli po eonu ovog svijeta, to znači svjetovno kao ostatak svijeta, po knezu vlasti zraka, to je sotonski duh, po tom duhu koji sad djeluje u sinovima neposlušnim. Među njima smo i mi nekoć živjeli, evo kako tako biće uzrasta, tako i živi, živjeli u požudama tijela svoga, udovoljavajući prohtjevima tijela i čude. Tijelo je jedno, čud je priroda, to je drugo. I jedno i drugo iskvareno. Te po naravi, po prirodi kakvi smo došli, po naravi bijasmo djeca gnjeva kao i drugi. To znači odvojeni od božanskog života kao i drugi. U to će se dijete razviti spontano, kao sjeme kruške u krušku, kao mali lavić lava, spontano, ako roditelji ne preuzmu odgovornost na pravi način i ne utječu na njega, na hvala ti Isuse, Bogom određeni način, Božjom silom, Božjom mudrošću. On jednostavno postane to što jest, Bogu protivno biće, duhovno mrtav. Zatim nešto niže u Efežanima 4, stihovi 17 do 19. Ovo govorim i zaklinjem u gospodaru, ne živite više kao što pogani žive, pazi, u ispraznosti pameti njihove, zamračenog uma, udaljeni od života Božjega, sve zbog neznanja koje u njima, zbog okorjelosti srca njihova. Objava koju ćemo koristiti počinje tako, objava 7.1.4.9, vi započinjete vaše zemaljsko postojanje kao ljudsko biće u kompletnom neznanju. Vaša je duša i dalje obavijena duhovnom tamom. I ako se tom mladom biću samo pusti da raste kako hoće, on se razvije u ovo o čemu čitamo u riječi Božoj u Efežanima 2.1-3 i u Efežanima 4, stihovi 17-19. Ja ne moram vas pitati, ja sam taj. Ja nisam bio odgajan u vjere. Ja sam taj. Ja znam u sebi. Zamračenog uma, udaljeni od života Božjega, sve zbog neznanja koje u njima, zbog okorjelosti srca njihova. Sami su sebe otupili i podali se razvratnosti da bi u pohlepi počinjavali svaku nečistoću. Tako svije živi. To što se oni srede na van i znaju se ponašati u društvu, to je iznutra. I u Titu 3.3, jer i mi nekoć bijasmo nerazumni, nepokorni, lutalice, ja prvi, robovi raznih požuda i naslada, živjeli smo u zlu i zavisti, odvratni bili, mrzili jedni druge. Ja prvi, mene se tiče svaki ovaj pridjev, svaki. Svaki. Dakle, što mi, evo ovdje bi ja završio, čini mi se bitno, što mi u stvari nudimo roditeljima, što mi vidimo ili znamo da oni nemaju, unatoč tome što oni žele najbolje i čine najbolje sukladno njihovim mogućnostima, kvaliteti, time znanju i razumijevanju, ali često ne uspijevaju, logično, jer ne znaju sa čime ili kime se bore, mi nudimo istinu koja oslobađa. Istinu o tome tko ili što u stvari njihovo ili naše dijete jest.
tko ili što je u njemu iz one forme koja je jedan period života rani nevina, a kasnije odjedan put počinje prikazivati karakteristike, ponašanje, reakcije za koje svi znamo da su van reda. I s time na pameti, osvijetljeni tim znanjem, oslobođeni, možemo reći, od neznanja i obmane, roditelji mogu zauzeti ispravan stav u ljubavi i mudrosti prema povjerenoj im duši ili djetetu, da bi od rane mladosti utjecali na njega kvalitetno, na božanski način, prema spomenutom cilju i pomogli njemu da uspije u zemaljskom životu, time postigne cilj zbog kojeg živi na zemlji, a to je da postane istinsko dijete Božje. Nije li tako? Evo, mene što se tiče, ja bi ovdje stao, jer je važna misao, ne bi ulazio sad u samu kvalitetu djeteta, ili ti ga ustrojstvo djeteta, to ćemo sljedeći put, vjerujem, da bi razumjeli još bolje rečeno i gdje je prije svega odgovornost roditelja u toj najranijoj fazi kad je dijete još mala beba. Evo, ja bi bio, što se mene tiče, zadovoljan. Jel ti se sviđa ovo za istinu koju nudimo? Jel to valjani stav? Da, ja mislim da ako sad gledamo one roditelje koji su voljni. Dobro. Znači, ja ovako krenemo mi sad to pričati, sad ja ispred sebe imam neke roditelje i ja, ti govoriš, ja se mislim, ovo neće proći, i ona ovako stane, ono, pa to je krivi, totalno krivi postav roditelja. Znači, idemo novi roditelji, onako pronađem druge roditelje, onako ih stavim ih ovako ispred sebe. Znači, ovo su oni koji su voljni, koji prihvaćaju autoritet riječi Božje, koji unutra imaju nekakav prikriveni strah, možda da unatoč svemu što rade i trude se oko djeteta, da će on u nekoj dobi svoga života se okrenuti od Boga. I koji osjećaju da nemaju dovoljno razumijevanje i da im je potrebna pomoć na tome putu. I ja mislim da je ovo za njih, da je ovo pomoć, ovo je usmjerenje, da znaju koje to malo biće ispred njih. I istovremeno, što je neodvojivo, taj rad na duši koji se ovdje toliko naglašava, gdje si ti stvarno, ako si smjeran, ako si voljan, ti si iz tjedna u tjedan bolji roditelj. Ja to vidim na sebi, jer ti kad radiš na sebi, ti ne možeš podnijeti te svoje pogreške, ne iz oholosti, nego ti vidiš da je dijete pred tobom, tebi povjereno. Znači, ja ga nisam stvorila, ja sam ga nosila, povjereno je, njemu je stalo više nego meni je povjeren taj zadatak i ti jednostavno nisi ti dobro sam sa sobom dok ne daješ najbolje od sebe. Znači, usmjerenje, gdje ga trebaš dovest i taj neprestan rad na sebi. Jer ja ne mogu reći čak ni iz ovog, ovaj pravac koji se meni je poznat, taj pravac, i meni je on, elementi toga pravca meni su jako pomoćni u razumijevanju tih procesa. Ali opet, bez moje usmjerenosti, da ja znam da je to dijete tu, da postane dijete Božje, da ima svrhu svoga života, to je preobrazba u ljubav, meni se čini da samo primjenjivanje tih elemenata će dovesti do toga da on može biti što god on želi i da je samo bitno da je on pronađe sebe, da je slobodan i da jednostavno može. I ta jedna relativizacija toga što je ispravno, što nije ispravno, kao da sve je dobro i sve može. Eto, to sam. Evo, ja bih završio sa jednom nježnom rečenicom, odnosi se na ljude koji žele najbolje svoje djeci, koji svi mi, ali često ne znaju što je dobro. U Mudrim izrekama 14.12 i 16.25 kaže: ima put koji se čovjeku čini prav, ali na kraju završava u smrti. Puno puta smo mi u životu željeli najbolje, a štetovali smo. Stoga se nemojte previše oslanjati na to, ja želim najbolje. Ja želim najbolje početak, ali onda u odnosu na riječ Božju moraš spoznat da li je to najbolje i kako to najbolje sprovesti u praksu da bi imao zadovoljavajuće rezultate. Ja ću se dotaknuti kad budem govorio o utjecaju duhovne snage koja je umnožena među roditeljima na dijete, dotaknut ću se nečeg što buni ateiste.
Kako je moguće da su roditelji takvi vjernici, a dijete im je narkoman? Jer su religiozni, nisu na njega utjecali snagom, nego su ga na van trpali znanjem, a oni u sebi nemaju pravo Krista. Mi moramo dotaknuti neka važna pitanja s koja se s kojima se ljudi muče. Jer praksa opovrgava puno toga što se naučava i predstavlja kao istina. Zato što dobar broj toga dolazi samo u forme, ne dolazi u suštine, ne dolazi u stvarnosti, u snazi. I onda se zamijenila forma za suštinu i misli se da naravno nema te suštine ili ti ga, da ta forma nije ispravna zato što u praksi očito ne radi, a ne radi zato što iza toga nema pravog života, prave suštine. I to je greška mnogih roditelja, ali to je što možemo vidjeti kod mnogih roditelja. I jedno predstavljaju, a oni ne stoje iza toga, nema snage koja bi to poduprla i ne utječu na dijete na pravi način da on to može iznutra doživjeti što ga oblikuje. Tako da ćemo se mi dotaknuti tih osjetljivih točaka naravno u našim sljedećim javljanjima. Ostanite uključeni, lajkajte nas, navijajte za nas, najbolje tek dolazi. Amen.